Ukusna hrana, sunce, šum Neretve i pogled na stari most. Tako su danas BiH posjetitelji, ali i oni iz regije, uživali u Mostaru. Evo, došli malo da vidimo, da obiđemo, da sjednemo, pojedemo nešto i tako. Da pijemo kafu, eto idemo se vozati na Bunici tim nekim brodićem, ne znam, mlađom. I neka tamo predveće u Blagaj. Došli malo da vidimo naš Mostar, naše ljepote ove hercegovačke, eto. Ljepote je došla vidjeti i grupa turista iz Poljske, no samo u prolazu kroz Mostar. Oni koji se zadržavaju većinom su gosti iz okolnih zemalja. Ja sam u Bosni već četvrti dan, prvo sam bila u Sarajevu, prvi dan sam ovdje, prvi put sam u Mostaru, jako mi se sviđa. Koliko će ti još ostati u Mostaru? Trebalo bi nekih 5 dana, ali s obzirom koliko mi se sviđa, vjerojatno ću da prodržim boravak. Turisti oduševljeni, a turistički djelatnici na kraju sezone razočarani. Tijekom cijele godine skokove za turiste svakodnevno izvode skakači koji kažu u zimu ulaze praznih džepova. 1, 2 do 3 skoka maksimalno, malo vikend bude više ljudi, pogotovo kad je fino vrijeme ovako, ljudi izađu u šetnju i to je to. Sezona je već gotova. Suveniri i umjetničke slike na svakom koraku, cijene snižene, no trgovci i umjetnici bez zarade. Radnje otvorene na nekoliko sati dnevno. Što se tiče zarade, ništa. A što se tiče budućnosti, i tu ne vidim neku perspektivu, jer ovo je baš oteglo se dugo. Jedini koji su u cijeloj sezoni profitirali su privatni iznajmljivači kuća s bazenima u okolici grada, ističu u turističkoj zajednici Mostara. Korona kriza je otvorila neke nove perspektive turizma. Ono sve što je bilo vezano za vodu pokazalo izuzetno dobre rezultate. Uzet ćemo južni dio grada, naselja u okolini Mostara, gdje su otprilike kuće sa bazenima, odnosno kuće sa odmor, pokazali izvanredne rezultate i mislim da nije bilo potražnje gostiju nego nuđenja gostiju. Gosti su tražili mjesto više. Zbog svojih potencijala ističu Mostar ne treba biti aktualan samo ljeti, pa se planira ulagati i u planinski turizam. Primjer samo Podveležja, gdje se pokazalo vrlo interesantnije za gostima i ogromna moć proširivanja u tome pravcu. Znači, Rujište je već jedna destinacija koja ima i ozbiljne smještajne kapacitete, prirodne ljepote, Goranci gdje se odavno već započelo sa nekom turističkom infrastrukturom koju treba nadograđivati. Sektor turizma doživio je katastrofalne posljedice, a bez veće pomoći nadležnih oporavak će ići teško. Ni sredstva osigurana kroz korona zakonu HNK još nisu u potpunosti realizirana. Ana Buntić, Newsmax Adria, Mostar.